Ana, tebi hvala. Hvala vama svima što ste došli. Hvala vama svima. Drago mi je da je ova izložba u našoj galeriji. I ja bi sad predstavila jednog također mladog poznatog umjetnika Pedra koji će otvoriti izložbu svojom vlasticom. To je Pedro Rodriguez iz Portugala. Oni imaju to S. Pedro, izvoli, evo, otvori nam izložbu i ugodnu večer vam želim svima. Možete odgovoriti da. Pedro, reći nam što je to bilo. To je bilo jedna stavka od mistične suite Vicente Asensija, španjolac. Bilo premijer u Hrvatskoj. Oni dobiju godišnje 88 milijuna eura.
Ali nisu bili stalno. A znam, to je samo pomoć. Onda su ih trebali šta?